kada nisu uspjeli za 14 dana okupirati i kada je predsjednik Tuđman svetom ocu Ivanu Pavlu II. Osobno predočio dokumentaciju o razaranju Hrvatske, u Beogradu krnje za pokreništvo, predsjedništvo je Gornji vrh, predvođeni Brankom Mamulom. On je samo fingirao da ide u mirovinu, stavio Arkadijevića svog poslušnika, a on je sebe smatrao drugim Titom, donese odluku ubiti hrvatskog predsjednika. To se u napad na Brankski dvor 7. listopada. Već su točili čaše, bile na stolu. Ovo je snimljeno, to je tajni sastanak. Znali smo mi, pa spaja predsjednik Tuđman. Ti vidiš taj šušak, kako ovi drugi nisu znali. I kad su Šapanjac ostao neispijen, atentat ne uspije, oni potiču, sad dobro slušajte, dobiti jednu veliku bitku u kojoj će biti poražene profašističke paravojne formacije u Hrvatskoj, a ta je bitka za Vukovar. Slušajte ovo pojam, profašistički daju Vukovar, kako je sad bila odjetnica, koga on napadaju po njihovom terminologu? Fašisti. To oni fašiste mogu ubiti, ako, po kojim simbolima napadaju crvena zvijezda petokraka, masonska i četnička pokra. Dakle, oni su antifašisti. A za njima pouku ovoga istoga Čerčila im citira. Zato oni šute nakon ove knjige. A citiri, Čerčil je rekao ovako. Oni koji se budu u krajem 20. i po 20. početkom 21. stoljeća budu pozivali da su antifašisti, postaće najveći fašisti. I u istinu jesu. Ako ćemo njihovim rječnikom govoriti, onda jedini danas živući antifašisti u Evropi, a tim u svijetu su tko? Hrvatski branitelji, jer se borili protiv dva totalitarna simbola, ideologija, jedna je zvijezda petokraka, komunizam, a drugi je kokarda i džetnost. Dakle, jedini danas, i vi koji ste ovdje bili branitelji, se jedini danas antifašisti po njihovom terminologiji u Evropi. Dakle, te 92. kad nisu uspjeli, sad idu na Bosnu i Hercegovinu, ako se okupira Bosna i Hercegovina, eto opet velike Srbije, jer je 30% Hrvatske pod nadzorom međunarodnih snaga. Zato dolaze međunarodne snage u Hrvatsku, ali ne dolaze u Bosnu i Hercegovinu. Zato Hrvatska priznata 92. 15. siječnja Bosne i Hercegovine nije. Bosni i Hercegovini prijeti da je šaptom padne kao što je pala daleke 1463. godine, jer nema ko braniti. Ja sam pitao kad sam predavao operaciju u Sarajevu, dobro, vi ste bili u Sarajevu, ja sam bio u Zagrebu. Koliko je puta Alija Izetbegović, ne jednom, ne samo ono za ranu, rekao da to nije njegov rat, ne samo to, nego ovo drugo. Govorimo o početku, da je druge. Koliko je puta rekao da će i na braniti Bosnu i Hercegovinu? Pa kože nije. Pa kako je to imbecilna politika da će Bosna i Hercegovina braniti, da će i na braniti Bosnu i Hercegovinu, a i na okupacijska sila Srbije, te iste Bosne i Hercegovine. A onda, ako se Hrvati koji su jedini bili organizirani, između ostalog i Hrvatsko vijeće obrane, brane, tada će to London i Pariz proglasiti agresiju Hrvatske na Bosnu i Hercegovinu, to je agresija. Ko je u Hrvatskom saboru pucavao ovo? Pusička. A ona danas što obnaša? Ministra. To vidite, gdje smo mi Hrvati? Evo, gdje smo mi Hrvati? Koga je plaća? Može najprije. Sebe te ponekad trebamo preispitati. No, gledajte, mi smo krivi što se ne znamo pojednički ponašati. Ovdje svi sjednu po dobi. To je problem. Nemojmo se okražiti protiv. Gledajte kao se predstavljate gledajte. Dakle, evo idemo dalje. Sad ćete položiti ispati. Evo sam te prijatelje koji će ovo je kad je učin riješ da vi ste stavili cilj, vi ste izbili na slovensku granicu, odnosno na zapadnu granicu. I on kaže, u Ivicu se uvodi Bosna i Hercegovina, bez Jugoslavije neće biti nikakve države Bosne i Hercegovine. Znači, ako se opet će se stvoriti neka, nešto manja, ali velika Srbija. Ima nešto manje od 300 zemalja diljem svijeta. Oko svake zemlje se može upisati kružnicu. I uvijek kada opišete kružnicu, bez obzira na njeznu veličinu i oblik, uvijek je središte te opisane kružnice oko te 300, nešto manje od 300 država, na njeznom ozemlju ili na akvatoriju koja pripada toj državi. Ima jedna jedina država na svijetu u kojem središte opisane kružnice nije na njeznom ozemlju, nego negdje ovdje koje je do mjesta. Kupres. Bravo. Bravo. Kupres. A koji gdje se prvi tenkovi razvili? Kupres. A koji se uštevi te tenkovi kusiči na Kupres? Hercegovci! Hercegovci, vi ste krivi što ste zaustavili taj što ide tamo. Poremetili ste tim i ostalima. I onda vas napadaju, onda vas proganjaju, onda vas proglašavaju.
Zato ste Hrvati. Zašto? Pa vrlo jednostavno, matematika. Pa iz središta se može sve projecirati. Ovdje sjedi ministar obrane, doćemo i do operacije Sincar. Strategija uči onaj ko vlada ratište, moje ratište, jedinstveno, taj će pobijeti u konačnici rata. I zato je sve krenulo, sve Kupresa i od Kupresa, i zato je Kupres odbivan u svim tih pjesmama. Vidite kad se vrati stvari kako u strategiju. Evo ga te 92. godine, okupirana područja Republike Hrvatske. Ako one okupiraju London, Reku i Pariz, ovo je novi preustroj vojne oblasti, vidite to kako se oni prilagođavali. Dakle, to je travanj 92. točnije 23. na Svetoga Juru. I njihov je plan bio strateški da zatvore ova Kliješta. Kad zatvore Kliješta, nema ni Hrvatske i Južnog Velebita, nema i Bosne i Hercegovine, Velika Srbija tu. Ali Bogu hvala, nisu Kliješta zatvorena. 23. ovdje je mladić poražene snage, ovdje su zaustavljeni Hercegovci, Stonovi i tako dalje. Ovdje je bio general Gotovina i moja malenkost, a ovdje je bio general Bubetko. I Hrvati su po drugi put spasili naravno. Ima je jedna operacija. E, to se pita uvijek kako je planirana operacija. Pa Amerikanci, nisu Amerikanci. Evo sad ćete čuti. Napokon da se to razriješi. Jer sam puno involviran u to, pa nije baš prigodno, ali sad je 20 godina operacija i uvijek pomogu. Dakle, u listopadu 1993. Dakle, dvije godine prije Oluje, general Bobetko daje zadaću kontradmiralu Davoru Domazetilošu da sa najbližim suradnicima u obavještajnoj upravi razradi strateški dokumenat, odnosno da se na srpsku strategiju realne prijetnje koja je napravljena u Beogradu odgovori hrvatsku protistrategiju. Prijatelji, rat se ne dobija ako poražite protivničku vojsku, rat se dobija ako poražite protivničku strategiju. Ovo je trebalo raditi operativna uprava, ali tamo nije bilo ljudi koji su imali strateško školovanje. Zato daje posebnu zadaću, vjerojatno i povjerenje da su imali. Osmišljava se prilaz i razmatranje vojne strategije Republike Hrvatske, koje izrijeko stoji da operacija oslobađanja ne smije trajati duže od 7, a poželjno je 4 do 5 dana, koliko Oluja trajala? 3,5 dana, 4 dana, evo je 7, 2 godine prije toga. Na strategiju realno usklađeni korak, kako se je nazvana, bilo je strateško težište napada Barnog kordona Lika Sjeverna Dalmacija, to je Oluja, na istoku i jugu Hrvatske obrana, dakle to je jedinstvena cjelokupna strateška operacija i napad i obrana Lika. Godinu i dvije mjeseca prije same Oluje, ponovo general Bobetko daje novu zadaću kontradmiralu Davoru Lošu, inače mi smo se svaki dan u 4 oka sastavili, ili sam iz toga, ili najviše se našeg stožera. On mene nikad nije zvao ni činom imenom, zvao mi nadimcima. Bila su 3 nadimka, ja sam potom je znao, jedan je Meksikanac, koji on je bio u Pariz, pa je volio popiti francuski konjak, pa smo iznenjivali neku rečenicu na francusku jesku, onda sam bio Meksikanac zbog ovih mojih brkova. Kada je trebalo ozbiljno vojnu vijeću, tada sam bio profesor, a planiranje doktor. I on kaže, napiši sve, a to svi objaše strateška napadna operacija za oslobađanje okupiranih područja Republike Hrvatske pod nazivom Dvora. To je Oluja. Vidite kako morate u naslovu sve odrediti. Strateška napadna, oslobađanje okupiranih područja po međunarodnom pravu, ako ne kontrolirate 5 godina svoje okupirana područja za zelenim stolom, možete izgubiti. Pa prema tome, u žališnici rata mi smo morali izvesti oslobađanje svojih okupiranih područja. Nazor UPROFOR-a, to znači da ništa nisu učinili, pa Hrvatska dobija legalitet da može izvesti te operacije. Istine radi povijesti radila pitanje generala Bobetka, koliko ovoga ti imaš, odgovor je glasio, što me to generala uopće pitate, samo su dva, jedan je kod vas, jedan kod mene u računalu, tako neko ostane bijaše zapovjed generala Bobetka. Šta ste vidjeli, dvojicu ljudi koji su znali cjeloviti plan operacije u Bobetka, koja su druga dvojica? Tuđman i Gojavić. Pa tako je, pa nego. Pa to je demokratska država, ustroj vojske i ostaloga. U ratu strateški plan, što zna manje, to je veća vjerojatnost uspjeha. Normalno da mora zvati Tuđman i ministar ratni, ministar obrane. Tu mi izvedenici i ovaj ministar ovdje što se stoji. Nije ti joj kazati. To nije dio, tako što je, pa to ste ovi poslije.
Nakon ovih generalnih riječi sutra da će Hrvatska vojska krenuti u pripremu za ispunjenje povijesne zadaće kako je to general Bobetko svoj javni nastup često znao reći. Ima jedna operacija koja se sustavno prešućuje, to namjerno, koja u strateškom smislu, iako nije strateške razine, ima doseg, a to je operacija Zima.